riskirajući zaista i vlastite živote, ulazeći u nesigurne zgrade, i ako se to pokaže, on zato mora snositi odgovornost. Ali dobro, ko će još snositi odgovornost ako imamo situaciju da je tolika šteta iz vašeg ministarstva počinjena od jedne osobe, da se može tako lako doći do novca i prijevara bez ikakvog sustava? Oprostite, hajdemo sada biti jako precizni. Gdje su se događale prijevare? Na geodet, samo malo, na geodetskom fakultetu, pročitajte priopćenje. I u priopćenju piše da je ministarstvo spriječilo isplate. Dakle, prevara je na drugoj adresi. To je ono što se nama cijelo vrijeme pokušavalo imputirati, a ja nisam mogla zbog izvida na adekvatan način odgovoriti. Dakle, radi se o istragama o Geodetskom fakultetu, radi se o mreži očito različitih tvrtki kroz koje se izvlačio novac. Mi smo u najboljoj vjeri, dva dana nakon potresa, kad nismo mogli provoditi javnu nabavu, dogovorili posao sa javnom institucijom, sa fakultetom, kao što smo radili s fakultetima arhitekture, građevine i ostalima. I naravno da ne možete sumnjati da bi netko takvu situaciju zloupotrijebio. U trenutku kad smo vidjeli u tom četvrtom izvješću da su tu neka problematične situacije, ja sam upozorena, to je prvi put da sam uopće se u taj dio kao ministrica uključila, jer ovo je u moru poslova bio zaista jedan posao. Mora se snimati, ko će snimati, fakultet, ugovorite, radite, spriječili daljni trošak. Dakle, nikakvo krimena nema na Ministarstvu kulture, upravo suprotno. Priopćenje vam jasno kaže da smo mi spriječili daljnje isplate. A ako je pojedinac, zaposlenik ovog ministarstva, pokušao ili zloupotrijebio svoj položaj, onda će taj pojedinac... Možete li dati mandat na raspolaganje? Zašto? Pa vi ste dali povjerenje osobi koja je... Evo, za koju se ali kako ja mogu znati da što netko radi? Pa sustav kontrole je upravo uočio problem i spriječio isplate. To je sustav kontrole. Sustav kontrole Ministarstva kulture ne može nadzirati što radi koji pojedinac. Dakle, sustav kontrole gleda je li ugovoreno, je li isplaćeno, je li isporučeno, sve što smo platili, sve se nalazi na našim serverima. Pogledajte te tablice, vidjet ćete da je sve snimano, više od 90% toga je snimano unutar mjesec i po dana od prvog, odnosno drugog potresa. Upućujem vas, pogledajte na web stranicama Ministarstva kulture i sve će vam biti.